hvala vama. Izvolite. Još dobro vidimo, možemo vam reći dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Ljubiteljima folklora, Karlovčankama, Karlovčanima, dragim gostima, slučajnim prolaznicima. Opet ste u velikom broju i to nam pričinjava veliko zadovoljstvo. Ansambl Bitola Makedonija. Ovdje se prevarili da sa 157 km ne bili stigli u Karlovac. Thank you.
mikrofon Matija Gubec. Nakon ovdje nastupa na međunarodnom festivalu Poplava u Karlovcu, znam da imaju nastupi u Španjolskoj u 8 mjeseci, u Andaluziji. Njih čeka turneja, međutim, pa ne znam da ćemo početi ili besplatni, koliko ja znam, da će se poveća, da će se također i opet ili u vrhu, kao što su u. Evo jedan veliki pozdrav za domaćine. Tako je. Silom truju dolažu volonteri, pokrenuo samo Marta i Gubić, da bi se i ovaj festival održava svih ovih 18 godina, pa i buduće. Svake godine žele nešto novo, uvijek u festivalu da bi da još više približili vama, ali eto, neko bila nas reći neko, nemamo. Uvijek imala puno, ajmo! Ovogodišnje grupe koje ćete imati prilike vidjeti večeras, oni će se predstaviti svima vama o ovom velikom, prekrasnom broju svih vas koji ste stigli, ali predstavit će se i ovih dana dva koncerta, zapravo svaki dan koncerti ispred Zorindoma, oni kratki, simpatični, na kojima ćete ih moći bolje upoznati, ali naravno ići ćemo i u Dugoresu, Ogulin, Ozalj i opet ovdje u Karlovac na zatvaranje. Ali u sportsku dvoranu. Tako je, ali moramo, ali to ćemo prije, već proći. Ali prije svega toga moramo ovaj festival otvoriti. Tako je. Pa ja bih pozvala predsjednika folklornog ansambla Matija Gubec, direktora festivala, te predsjednika CIOF-a Hrvatska. To je jedna osoba, dr. Željko Štajce. Mislim, ima još funkcija, da sad ne uzimamo vrijeme. Dame i gospodo, dobro večer. Prije svega želio bih vas pozdraviti u ime izvršnog organizatora folklornog ansambla Matija Gubec. Slavi 70. godišnicu. Zapravo, što je to UNESCO? UNESCO je organizacija Ujedinjenih naroda za obrazovanje, znanost i kulturu. Tako je iz te organizacije proistekao i CIOF kao organizator međunarodnih festivala folklora, kao nematerijal festivalu, i neka krene što prije. Festival je svih ovih 18 godina pod pokroviteljstvom Karlovačke županije, pa ja molim pročelnika Upravnog odjela za kulturu, tehničku kulturu, sport i informiranje Karlovačke županije, gospodina Željka Šančića, da nam se obrati. Hvala lijepo, ja vjerujem da dijelim mišljenje, dragi posjetitelji, svih vas, da na početku naš vjerni voditeljski par ovako lijepo obučen zaslužuje jedan veliki pljesak. Hvala lijepo u njihovo ime. Evo, ja vas sve skupa lijepo pozdravljam u ime čelništva Karlovačke županije, u ime našeg župana gospodina Ivana Vučića, dakako i u svoje osobno ime. Čitavu domovinu lijepu našu, prošlo je jako puno sudionika festivala koji su vidjeli kakva to Hrvatska je, kakav to hrvatski narod je, i mogli su promicati istinu o nama, o našoj domovini. Zasigurno je ovaj festival u mnoštvu brojnih napora je doprinio tome da budemo primljeni i u Euroatlantske asocijacije. Dok sam sjedio tamo, primijetio sam ovdje jedan ansambl iz Makedonije, iz Bitole, i njihovog voditelja ovdje nazočnoga, gospodina Boru Lutemskog, to je onaj gospodin u crvenoj kravati. U međuvremenu mi smo članica Europske unije, želimo takav dobar put i našoj prijateljskoj Republici Makedoniji. Nadamo se da ćemo u tome i mi moći barem malo pomoći, ali vjerujem da će oni primijetiti, osim to što smo postali europska zemlja, da smo dalje ostali prijateljska zemlja. Neka uživamo u programu koji će slijediti i nadam se da se vidimo i u narednim susretima.
Dobrodošli još jednom svi, welcome here in Croatia, welcome in Karlovac County, welcome Jeliš, zadužen je za otvorenje festivala. Može na hrvatski. Drage Karlovčanke, Karlovčani, dragi gosti, svi koji ste došli u lijepi naš Karlovac, ovo što možete večeras ovdje vidjeti je uistinu dio hrvatske kulture. U čitavom našem hrvatskom bitku stoljeća 7. mi pokazujemo jednu otvorenost, otvorenost čitavom svijetu. A doći u srce Hrvatske u naš Karlovac, grad susreta, i uistinu lijepa razglednica za čitavu lijepu našu. Kako ste vi ovdje došli zbog onoga čemu i ja težim u sve nedostatke, još se nisam okušao, to bi značilo da je 18. festival otvoren. Živjeli!
isto nisu.
Puno ljubavi ste nam donijeli. Evo, lijepo što dobrodošli na Međunarodni festival folklora i završna pjesma ovog kampanje. A onda se vidimo u subotu u sportskoj dvorani. Hvala na posjeti, laku noć. Laku noć.